obljetnice su prilika da se osvrnemo na prošlost, na sadašnjost i pokušamo proniknuti budućnost. Jedan takav jubilej koji slavi cijeli kršćanski svijet je 1700. obljetnica Milanskog edikta, kada su kršćani do sada smatrani najvećim neprijateljima Rimskog carstva, postali punopravni članovi Velikog Rimskog carstva, kada se uzavrne da ne smiju ispovijedati svoju vjeru, licet od esse, dakle slobodno možete živjeti, biti, stupili na veliku povijesnu pozornicu. I od tada, možemo taj događaj smatrati 313. godine, kada je Konstantin zajedno sa svojim suledarom Licinijem dao kršćanima slobodu. Kršćanstvo još nije postala državna vjera, ako neki smatraju, nego su kršćani uz poganstvo smjeli ravnopravno sudjelovati u toj državi. Tako da to nastao jedan novum, možemo reći da je zapravo sa Milanskim ediktom nastalo utjelovljenje crkve u tadašnjem društvu, nastala je kršćanska kultura, stvoreno je sve ono što je Europa još danas posjeduje, a ne samo to, nego je Europa upravo kroz kršćansku kulturu koju je crkva donijela i pronosila svijetom, postala i majka svih 5 kontinenta. Jer današnji celokupni svijet nosi na neki način biljeg kršćanstva, a ono je, dolazeći na veliku svjetsku pozornicu, zapravo započelo svoj vrlo djelotvorni hod do dana današnjega upravo Milanskim ediktom. Zato smo danas malo i žalosni, a to je došlo do izražaja i u posljednjih nekoliko godina pontifikata Pape Benedikta XVI, da u Europskom ustavu na gotovo 350 stranica teksta da se nije moglo naći mjesta za samo 3 riječi: kršćanski korijeni Europe. A oni su upravo nastali Milanskim ediktom.